Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Klub Mosta izradio je izmjene i dopune kaznenog zakona prema kojima bi se kažnjavali dužnosnici i osobe koje ne dostavljaju dokumentaciju koja služi dokazivanju pred radnim tijelima Hrvatskog sabora i pred povjerenstvom za sprječavanje sukoba interesa, ali ne samo to, kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina kaznili bi se oni koji daju lažni iskaz pred povjerenstvom za sprječavanje sukoba interesa ili pred radnim tijelom Hrvatskog sabora. Što to u praksi znači? To u praksi znači da bi Andrej Plenković bio kažnjen kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina jer je odbio dostaviti dokumentaciju u vezi one stranačke fešte u Finskoj povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa. Svi znamo da je povjerenstvo donijelo odluku da je premijer povrijedio načelo obnašanja dužnosti jer nije dostavio tu dokumentaciju. Međutim, kasnije je Visoki upravni sud srušio i tu odluku kao što ruši sve odluke protiv dužnosnika jer navodno povjerenstvo nema tu to pravo donositi odluke na temelju povrede načela obnašanja dužnosti. Da smo imali ovakav zakon, Plenković zbog nedostave dokumentacije bi bio kažnjen kaznom zatvora. Isto tako da smo imali ovakav zakon, kaznom zatvora bi bio kažnjen sadašnji ministar Grlić Radman jer je antikorupcijskom vijeću odbio dostaviti putne naloge iz Australije koji dokazuju muljaže u našim veleposlanstvima. Isto tako bio bi kažnjen jer je odbio dostaviti očitovanje inspektorata Ministarstva vanjskih i europskih poslova, ali ne samo on, nego i bivša ministrica, dakle Marija Pejčinović-Burić, koja je sada na jednoj visokoj europskoj funkciji. Dakle, želimo ovakvim izmjenama zakona natjerati sve one koji sprječavaju dokazivanje određenih i kaznenih djela i nezakonitosti mogućeg sukoba interesa, dakle, spriječiti da to više ne čine, da zbog toga bivaju kažnjeni, a isto tako želimo dati veće ovlasti tijelima koja se bave prevencijom korupcije, tu prvenstveno mislim na povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, ali isto tako i na radna tijela Hrvatskog sabora. Evo, ako ima, to je ukratko, mislim da sam pojasnio koji je smisao ovih izmjena i dopuna, tu je zakon ko želi vidjeti može. Ako ima nekakvi pitanja vezano u samu temu ili izvan teme, na raspolaganju se. Može. Ja bih se pitala samo za komentar. Jučer je predsjednik vlade odgovarao na mandatarsko pitanje na sjednici predsjedništva, jer se među ostalo postavljeno na pitanje na usporedbi što se dogodilo u Austriji i kako je zapravo manjinski partner smijenio premijera. On je na to odgovorio, mislim, tu su neki vukli paralelu s Mostom i oni situaciji kada ste vi to napravili i zapravo se srušila vlada. Rekao da su se oni riješili premijera, a da se on riješio Mosta, odnosno tadašnja vlada. Pa dakle, to samo pokazuje da je, ja bih rekao, doživljaj nekakvih etičkih standarda u politici u Austriji puno već tamo premijer zbog optužbi odlazi, predsjednik vlade, a u Hrvatskoj, dakle, ja ne znam, bilo bi dobro ispitati u našim dnevnim listovima, u medijima, koliko se oglašavaju državne tvrtke, HEP i ostali, kako to utječe na pisanje, izvještavanje određenih medija o radu vlade. Ne znam je li puno bolje nego u Austriji, samo što je vrlo vjerojatno teže to dokazati, ovdje postoji određeni dokazi, ali sasvim je jasno da u dijelu medija vlada i premijer imaju jedan poseban tretman. Nakon ovog razgovora u SDP-u, kada bi se trebao održati sastanak šefova oporbenih klubova oko podjele oporba, mi nam se tu išla za Most i što vi mislite ko bi mogao biti novi potpredsjednik sabora umjesto Miroslava Škore? Znate što sam shvatio? Kad nemate problema, kad ste stabilni, kad ste jedina aktivna oporba, tada vas više ne zovu emisije, valjda se ne uklapamo. Vidim, sinoć je bilo otvoreno, nas nema, dakle, četvrte po snazi političke grupacije u saboru. Očito se ne uklapam u ovaj vladi narativ da oporbe nema, vidim sad svi analitičari pišu nema oporbe, oporba je
problema. U problemima SDP i DP, dakle oporbe ima, oporba je aktivna, MOST je jedina autentična oporba, svakog dana smo aktivni. Volio bi da se malo prate i saborske rasprave, kako HDZ-ovci prolaze u tim saborskim raspravama s nama i u toj izmjeni baražne vatre, tako da oporbe ima, a što se tiče SDP-a i socijaldemokrata, nek se izvole dogovoriti, oni koji su se svađali i koji su se sada podijelili, na njima je da se i dogovore oko odbora. To za nas ništa ne mijenja, mi imamo isti broj zastupnika kao što smo imali i na početku. Nećemo nikoga niti uzimati, niti ćemo išta gubiti. Stabilni smo, čvrsti, autentični, prava smo oporba i oporbe ima. Dakle, poruka svim analitičarima, ima oporbe, nije SDP preplaćen na ulogu opozicijske političke stranke u Republici Hrvatskoj, kao što ni HDZ, ali to će vrijeme pokazati, nije preplaćen na to da bude na vlasti.